Trenuo sve kako da prekinem. Isto to. Isto. I opet mogu početi snimati, jel? Ajde, ko je najjačiji? Ko je najjačiji? Odgovara, sad mi pitaj ga. Kako se osjeća ti? Kako se osjeća da te prvi meč u životu? Nikako. Ti isprobamo. E, to je dobro, pozitiva. To je dobro da je pozitivan. Nikako, to je pozitivno, jel?